Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Svjetla pozornice su se upalila iznad nas. Ona će sjajiti narednih 20 i nešto minuta, jer će sjajiti ne samo za mene, nego i za moju sjajnu gošću. I čast mi je zadovoljstvo što ove minute, ove trenutke mogu podijeliti sa našom dragom, uglednom dramskom umjetnicom, glumicom Ivanom Đovom Župom. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala na poziv. Ivana, uvijek toliko dobre energije, a to vjerojatno crpite od toga što radite s djecom. Tako je. Djeca su glavna inspiracija. Djeca su ono što nas pokreće, što bi nas trebalo pokretati. Djeca su ona koja su najiskrenija u ovom svijetu. Netko je davno rekao da su djeca ukras svijeta i trebamo njegovati djecu da bi izrasli u, nadam se, bolje ljude nego što smo mi. E sad, ono glavno pitanje. Za sve to skupa treba imati energija, ali energije za odraditi 3 premijere u tjedan dana, evo, izvolite, imate riječ. Eto, događa se nekako. Svake godine taj 5. mjesec je malo onako turbulentan, zato što u sklopu 5. mjeseca proslavljamo, obilježavamo dan grada Omiša, tako da su svi programi nekako baš u 5. mjesecu, tako i završni satovi škole glume, dječje kazalište Harlekin koji ja vodim, a ujedno imamo i premijeru našeg profesionalnog kazališta Mali princ, tako da se sve nekako dogodilo u ovih zadnjih 7 dana, a ovaj vikend će čak naše male baletne prvakinje buduće, Omiške pahuljice, imati i svoj koncert. Ajme meni. Znači, sve to treba ustrojiti, sve to treba štivati, ali naravno ničega toga ne bi bilo bez velikog entuzijazma vas koji ih vodite, ali s druge strane bez te velike ljubavi koja proizlazi iz tog angažmana, iz dječje radosti bivanja uključenih u bajku. Jer zapravo, kad pogledamo sve to što rade, to je jedna bajka, teatar je bajka. Tako je. To je ono što mene osobno najviše veseli i najviše pokreće. Ovo je već 8. sezona pred kraj kazališta Harlekin, koji postoji preko 20 godina. Osnova ga je ravnatelj Centar za kulturu Petar Buljović. Ja sam nekako to preuzela prije 8 godina tu školu glume. I svake godine su neka nova djeca, neka djeca koja odluče ostati nekoliko sezona. Tako da sam izuzetno ponosna i sretna što imam od prve moje sezone, recimo to tako, nekoliko članica koje su i dalje tu. Moram ih posebno pohvaliti i pozdraviti, a to su Pamela Kalajžić, Sunčica Generalić i Sara Bilić. One su ove godine 8. godinu već u kazalištu i ove godine su čak sudjelovali u novoj premijeri Kralja Edipa. Kada govorimo zapravo o djeci, koliko zapravo djeci znači gluma, scena, prisustvo, nazočnost na sceni, obraćanje prema publici. Koliko zapravo to kreira njihovu psihu, njihov karakter? Pa mislim da znači jako puno. Imamo često situacije gdje roditelji mislili da su njihova djeca najtalentiranija, najbolja u svim poljima i onda se to baš ne ispostavi tako. Ja to djeci ne želim da oni danas sutra svi budu glumci, to nije ni moguće. Ali im želim otvoriti nekako put ne samo bivanja na pozornici, nego da oni osvijeste kako je to izboriti se za sebe, da se čuje i njihov glas. Imamo dosta na prvoj godini kad dođu sramežljive djece koja onako jedva da izgovore svoje ime i prezime, pa možda uspiju odrecitirati neku pjesmicu, ali tijekom rada, tijekom cijelog procesa razno raznih vježbi za tehniku glasa, pokret, kad oni mogu biti netko drugi ili recimo imitirati svoje roditelje, imitirati svoju učiteljicu, a da je nitko neće vikat na njih i reći ne možeš to, ne smiješ to, onda dođe do građenja tog samopouzdanja što se manifestira ne samo na pozornici nego u njihovim obiteljskim odnosima, da oni mogu jasno stajati za svojih
ciljeva, stavova, reći u razredu što misle, obraniti se ako se ne slažu sa time. Tako da je to ono najdragocjenije što njegujemo na satovima glume. Naravno da je to i odgojno i pedagoški obojen posao, dakle nije samo gluma kao gluma, nego se zapravo tu djecu odgaja životu, ako tako mogu reći. Kako se iznjedri, kako se prepozna pravi talent kada se susretnete, kako zapravo reagirate na taj pravi talent? Pa to je već, ne mogu reći ono na prvi pogled, ali vi vidite da tom djetetu nije ništa teško. Nije mu teško biti cijeli dan na snimanju, recimo. Digniti se ujutro rano, doći na set. Sad imam dvoje divne djece, upravo snimamo jedan promotivni video. Njima je ono, mi smo, dođemo stariji, pa umorni smo, pa nam se baš i ne da, pa trebam popiti kavu. Njima je sve super, oni su razbuđeni, oni jedva čekaju novi zadatak. Oni to žele, ne zato što im je netko rekao da to moraju uraditi. Nisu ih natjerali mama i tata, moraš ti to, pa ću ja tebi za uzvrat nešto. Ne, točno osjetite da ta djeca žive za to, kako se oni spremaju za lik, kako se oni užive u ulogu, kako oni... Imali smo situacije tijekom ovih 8 godina da su mi čak neki malo popustili u školi, pa su roditelji, aha, ne zanima ih neki drugi predmet, a na satu su ti super. Ja kažem, to je zato što ovdje ih niko ne prisiljava da budu nešto drugi, netko drugi. Oni ovdje mogu biti na satu ono što oni jesu. Tražiti sebe. Znam da to malo zvuči onako gordo, opasno, to su ipak djeca, ali ta djeca kad dođu na sat, ja nastojim da sve ono što uče, da nauče prvenstveno kroz igru i zabavu. Da im nakon napornog dana, danas su djeca preopterećena, imaju jako puno obaveza sa strane, nije to više samo otići u školu, imaju satove klavira, satove odbojke, sportova, svašta nešto, e sad dođu na glumu, šta ćemo tu raditi? I onda ih ja ne želim opteretiti, evo vama tekst, morate to znati. Ne, ajmo se zabaviti, a kroz tu zabavu nešto naučiti. Da. Premijere, kao što smo rekli, dvije su ovaj tjedan bile. Kako djeca doživljavaju premijere? Oh, joj. Kako izgleda to uzbuđenje pred premijere? To... Ja mislim da sam ja uzbuđenija nego mislim, oni. Ja postavljam pitanje koja bi jako dobro znala odgovor. Ali eto, želim čuti, je li se što promijenilo među vremena? Ništa se nije promijenilo. Imamo djece koja su totalno cool, kojima je sve super. Ajme, kako mogu biti cool? Kako? Ne znam, morat ćemo napraviti jednu emisiju sa njima pa ih pitati kako oni mogu biti cool i kako mogu to odraditi. Ja mislim da je najveći, recimo to tako, stres i trema upravo meni. Zato što nisam samo kao voditelj kazališta, ja sam tu i majstor svjetla i majstor tona i kostimograf i scenograf i dramaturg. Znači autor cijele predstave. Tako da su se već ovi stariji roditelji navikli kako ću ja trčati, pozdraviti publiku, pa ću trčati na mix pult, pusti svjetlo, vrati se na publiku i tako dalje. Pogotovo što je, nerijetko se dogodi da neko dijete se razboli baš tik pred premijeru. Što sad, da li otkazati ovim drugim 20, kako uskočiti, kako zamijeniti, što napraviti da oni budu cool i smireni. Recimo, učim ih da imamo rampu, četvrti zid, da ne mogu oni kad dođe publika mahat, bok mama, evo vidim tatu, tamo mi je baka. Smireno, staloženo, super smo, vi ste fantastični, znamo sve, odlično. Tako da mislim da ta neka doza pozitivne treme bi trebala uvijek postojati. Ja je dan danas nakon, evo, XY godina... I dalje imam i mislim da je to dobro. Mislim da je dobro imati tu takozvanu pozitivnu tremu koja nas ne paralizira, nego nas motivira. Onog trenutka kad ja izađem na scenu, kad izgovorim prvih par rečenica, ta trema nestaje. Ali je ono što je jako važno, i to njima ponavljam i ponavljam sebi, to se može realizirati isključivo ako ste 100% pripremljeni i sigurni u ono što igrate, u ono što znate. Jer ako vi ne znate tekst,
a imate sutra predstavu ili večeras predstavu, nema toga ko će vam pomoći i spasiti vas. Onda ni tremata ne pomaže, onda ništa ne pomaže. Vi morate odraditi taj svoj posao prije, pripremiti se, smiriti se, provjeriti svoju rekvizitu, svoje kostime, svog partnera, partnericu. I onda ćemo izaći smireno na scenu, pa šta Bog da. Da, ali to je zapravo vrlo komplicirano. Mi sad govorimo zapravo o nečemu što će publika lijepo prihvatiti, uživati u tom radu, ali taj rad je, kao što ste sami rekli, vrlo stresan. Vi zapravo radite i s djecom, s druge strane radite u jednom teatru koji je mali teatar. Mali teatri, naravno, nemaju sve one, da tako kažem, instrumente i alate koje imaju veliki teatri, i zapravo se često publika pita, ljudi koji nisu na pozornici, pogotovo kada ste vi u manjim teatrima u pitanju, kako i što napraviti ili što napravite kad pogriješite, kad zaboravite tekst. A nemate inspicijenta. Tako je. Pazite, u velikom teatru, na velikoj sceni, mi imamo inspicijenta dole, onda ona dole jedna upreže se da nam došapne. Sjećam se u operi kad bi zaboravili neku frazu, uvijek imaš inspicijenticu, ona će ti pomoći, imaš milijardu ljudi oko sebe. Ali što u malome teatru? Pa vrlo je stresno. Moram priznati da je vrlo stresno, ali smo nekako navikli. Navikli se da se moramo osloniti jedni na druge. Sada baš u ovoj novoj premijeri imamo i starije kolege, i koliko god si nekad siguran, nekad te malo pojede trema, šta napraviti? Koji je to neki modus, kako nastaviti dalje? Baš mi je u dječjoj premijeri u Hamletovanju smo imali jednu simpatičnu scenu koja, znači, ide smrt Ofelije, znamo, klasično djelo Hamlet, Ofelija umre, imamo scenu sprovoda. Ofelija leži na podu, izlaze mladi glumci, poslože se pored Ofelije. U jednom trenutku ja vidim da dičnom Klaudiju se odlijepio brk. Dobro, u redu, smireno. Okay. I vidim ja da su krenuli, jedna cura krenula, mislim, plakat, Ofelija leži. Gledam dole iz mix pulta, ponosna, sretna, kako se uživila, nikad mi nije tako bila dobra na probama. A šta? Njih je svih uhvatio smijeh, jer valjda je Ofelija na podu zakolutala očima, što publika ne vidi. Ovome se odlijepio brk i oni su se stali smijati. Jednostavno ne mogu izgovoriti niti jednu repliku. I publika ide, ja dole na miksu, ne znam šta ću. Ide glazbeni broj, ponavljam ga dva puta, zvona idu, posmrtna kola idu. Ekipa na sceni se smije, publika se počela smijati. Onda je krenuo aplauz. I onda smo ono rekli, ok, 10 sekundi aplauza, idemo iz početka. Jednostavno, kazalište je živo. Da. I to je ono što mene izuzetno veseli i zašto ja... I nepredvidljivo. Jednostavno, ne znam što će ti se odrediti u sljedećem trenutku. Nepredvidljivo. Ne znamo što će se dogoditi. Evo sad, nedavno, na premijeri u HNK, solistu je pozlilo prije... Nažalost, da. Da, znači, ne znamo šta će se dogoditi. I to je ono što... Živi organizam. To je ono što me izuzetno veseli. Film snimite i uvijek je isti. Reklamu snimite, uvijek je ista. I to je to, možete vraćati koliko hoćete dok niste zadovoljni. U kazalištu toga nema. U kazalištu predstavu koliko god puta odigrali, ona je uvijek nova. Uvijek drugačije. Ona je uvijek nova. I to je ono što vam daje priliku za rast. Ta predstava, ako ste je pogledali na premijeri, kad je pogledate 30. put, 50. put, to je druga priča. Drugi su ljudi, druge su emocije, to je saživilo sa vama. To je ono što i kad ste najumorniji, ako ovaj poziv istinski volite, zato živite. Živite za onih par sekundi aplauza, ne samo aplauza, nego da publika osjeti tu emociju koju ste vi nastojali prebaciti preko rampe. Ako se to dogodi,
ne postoji ljepši osjećaj na svijetu. Upravo u ovom trenutku pričamo zapravo na tu temu, a temu koju smo ostavili negdje na početku, mislim da je sada pravo vrijeme, a to je Mali princ. Tri godine profesionalnog teatra u Omišu, to je sad već velika stvar. Znači, sada već imate i određeno iskustvo, imate odrađene predstave za sebe. Kako s ove distance gledate na te tri godine i na ovu recentnu premijeru? Ja sam 8. godinu u kazalištu Mali princ i mi od uvijek, od prvog dana, nastojimo i radimo, koliko je to na mogućnosti dozvoljavaju, profesionalno. Ja kao profesionalna glumica radim uglavnom sa profesionalcima, s nekim amaterima koji su u rangu profesionalaca, tako da ne bih htjela to amaterizam spuštati na neku nižu razinu, zato što smatram da ima amatera koji su puno kvalitetniji glumci. Od profesionalaca. Tako je. Tako je. Tako da ovom prilikom evo moram pozdraviti svoje drage kolege iz baš nove premijere Kralja Edipa, koji iako nisu profesionalni glumci, po struci su iznijeli svoje uloge kao pravi profesionalci, a pritom najviše moram izdvojiti Marijana Grbavca u ulozi Kreonta i sjajnog profesora Marka Duvnjaka koji je iznio lik Tiresije, proroka. To je jedna onako epizodna uloga, ali vrlo efektna i vrlo zahtjevna za odigrat i oni su to napravili briljantno. Ove tri godine mi smo službeno profesionalno kazalište, ali mi smo oduvijek profesionalno kazalište. Nažalost, u državi u kojem živimo uvijek nam fali jedan papir i taj papir je napokon finaliziran prije tri godine i nekako smo to zapečatili sa predstavom Gastarbajterska bajka Mate Matišića, Božićna bajka, i Mate nam je tom prilikom ustupio autorska prava i baš idući vikend 8. i 9. lipnja gostujemo sa predstavom u Ernestinovu i u Vukovaru, tako da i naša draga slavonska publika može pogledati našu predstavu. U tri godine, osim Gastarbajtera, imali smo jako puno uspjeha. Monodrama Ja sam dama, koja je nastala prije nekoliko godina u kazalištu Mali princ, gostovala je na Međunarodnom festivalu monodrama u Zemunu. Izabrana je među 80 prijavljenih predstava u 4 najbolje. Tako da je stvarno ono, i čast i zadovoljstvo biti dio te ekipe festivala u kojem su do sad nastupali najveća glumačka imena, da ih ne nabrajam, od Rade Šerbežije, Milene Dravić, Dragana Nikolića, Fabijana Šovagovića i sada jedna mala Ivana iz Splita pridružit se u to veliko društvo. Usto Klitemnestra Marijana Matkovića, izuzetno zahtjevan komad, ne samo grčke tragedije kao takve heroine, nego kao monodrame koju se jako rijetko tko usudi napraviti. Prošlo ljeto smo imali premijeru Sve ministrove laži, jedna onako duhovita komedija, vrlo aktualna, vrlo zanimljiva. Igrali smo u niz pozornica i gdje god smo došli bili smo odlično prihvaćeni i evo sad mogu reći šlag na kraju, nova premijera, izuzetno zahtjevna, možda najzahtjevnija predstava koju sam radila do sada u Malom princu, a to je Sofoklov Kralj Edip. Predstavu potpisuje režiju i dramaturgiju Petar Buljević, koji je umjesto kora vješto ukomponirao dijelove iz romana Kafka na žalu Murakamijevog, tako da je publika preksinoć imala stvarno priliku vidjeti u nekih satak vremena jedno izuzetno zahtjevno pravo kazališno djelo, jer nije lako postaviti prvenstveno grčku tragediju, pogotovo što danas ljudi naginju sve više komedijama, lakim zabavama i onda kad čujete joj tragedija, tko će to gledat? Ni meni nije bilo sve jedno, prvih 10 minuta nakon što sam izašla na scenu i vidjela prepunu dvoranu, publika nije disala.
Nisam znala da li im je dosadno, da li ne kuže što se događa. I onda na kraju takav aplauz, takve ovacije, takve pohvale. Da, točno sam se to htio pitati kako je zapravo publika reagirala, koja emocija je došla iz publike, jer ipak stvarno se radi o klasiku. Da. Dakle, to je klasično djelo, to je teško djelo, to je grčka antika. Možda teško razumljiva u današnje vrijeme. Znači, ipak je to prošlo. Prošlo je fantastično, zato što nismo igrali u heksametru, jer da smo igrali u heksametru, ne znam kud bi nas baš to odvelo. Ovo je Petar vrlo vješto dramatizirao na razgovorni jezik, tako da trebalo je možda par minuta da se skuži o čemu se radi, s obzirom da na početku izlazi svinga koja postavlja ono slavno pitanje Edipu, a to je što je to što ujutro ide na 4 noge, u podne na 2, a uvečer na 3, a najslabije je kada ide sa najviše nogu. I to je djeci bilo jako zanimljivo, koja su počele sad u razredu postavljati to pitanje. Ti sigurno znaš odgovor. Tako da radi se o čovjeku, pa su nam rekli aha, okej, malo da skužimo. I nakon toga izlazi scena kuge gdje su moje divne harlekinke sudjelovale u predstavi i publika je jednostavno bila oduševljena. A to oduševljenje se ne može sakriti. Vi vidite kad vam netko govori istinu, pogotovo ovo je prvo bio šok za njih, ali je poslastica koja se ne događa često. Tako da smo stvarno uistinu sretni i ponosni što smo imali priliku to postaviti. Radili smo jako dugo na tom komadu. To se počelo spremati prije pandemije. Nažalost, onda nas je uhvatila i pandemija, jako puno nekih promjena, zabrana rada. I evo, zadnja 4 mjeseca intenzivnog rada, intenzivnih proba. I veselimo se idućim izvedbama. Već je 1.7. bi trebali igrati u Dugom ratu na ljetnoj pozornici, 9.7. na Slimenu u sklopu njihovih ivanjskih večeri. U Omišu smo 6.8. u sklopu Omiškog kulturnog ljeta. To su neki termini koje za sad znamo da su sigurni, tako da pozivamo sve gledatelje da poprate malo stranice, Facebook stranice Centra za kulturu Omiš, kazalište Malog princa, i ako su i skeptični, da dođu, da ih malo razuvjerimo. Tako je, da pogledaju, da osjete teatar, da osjete kako diše Omiški teatar. Tako je. Što mi je jako drago. Tako je, a najmanje nas je iz Omiša i to je onako specifično, svi dolazimo nekako sa strane. Ali ćete biti magnet za Omišane, za tu mladost, za te mlade, prekrasne ljude koje odgajate, da zapravo jednog dana imaju na što doći. Oni imaju doći na svoj teatar kojeg imaju u Omišu, tu mogu raditi, tu mogu naći sebe i mogu napredovati, mogu ostvariti velika djela. Jer mi je upravo drago da je vaša scena, koja je, kažem, uvijek skromna, za razliku od nekakvih velikih teatara, uspjela postaviti jedan ovakav klasik, jedno ovako zahtjevno djelo. A za to treba imati jako puno, što se kaže, energije, volje i jednog špurja se u sebi da se pobijedi nešto što na prvi pogled izgleda nemoguće. Tako je. I sad kad se spomenuli ti mladi ljudi koje se odgajaju kroz kazalište Harlekin, naša studentica Lucija Škarica, ona je već na 2. godini Akademije u Splitu, ona je naša bivša Harlekinka. I najljepše svega, naš Edip, glavna uloga kralja Edipa, je pripala studentu završne godine Akademije u Splitu, inače našem dugogodišnjem mladom harlekincu, Omišaninu Mati Tavriću. Pa onda, ja stvarno više nema što za reći. Svaka vam čast i naravno velika podrška. Hvala. Nekako smo došli do samog kraja emisije, do ovih svjetala pozornice koji vam život znače. Ma znači svima nama. I mislim da zapravo svako dijete neka zaroni u taj svijet teatra, neko osjeti miris daski koje život znače, neko osjete publiku. Na početku ih gledaju majke, očevi, djede, bake. To je lijepo. Svaki taj pogled je lijepo. Je. I to svi smo krenuli od tih pogleda. I to ostaje nekako za cijeli život. Da. I to je ono što najviše veseli. To je ono, meni od kad sam ušla prvi put u Mozaika i upoznala te tu lepu smoje pokojnog Franka Strmotića, kasnije u GKM-u,
najviše pamtim baš te neke prve nastupe. Prve nastupe, prve aplauze i zato sam sretna što naša djeca i buduće generacije imaju priliku jedno takvo mjesto doći u svoj grad, stati na daske koje život znače i predstaviti se svojoj publici. I krenuti u bajku. Tako je. Iz koje, evo, kao što ste vi, tako nikad se ne mora izaći, tako može je se živjeti. Hvala vam lijepo puno. Hvala vama na pozivu. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rent-a-car. Poštovani gledatelji, bila su to još jedna svjetla pozornice. Gledajte nas za dva tjedna. Do tada lijep pozdrav, do gledanja i uživajte u teatru ma gdje god bili. Do gledanja.